Dječji ansambl Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor obogatio je svoju količinu narodnih nošnji za 30 novih pari opanaka koje je na poklon ovom društvu donirao načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić. On je ovim povodom organizovao i prijem za članove i rukovodstvo prosvjete, a izrazio je i nadu da će u nekom narednom periodu ovaj poklon pomoći folklorašima da što bolje razvijaju igračke sposobnosti i što bolje prezentuju svoj rodni kraj. Mislim da prosveta s ovim mladim ansamblom ima prije svega nešto što se zove budućnost, jer evo ovdje upoznao sam da stvarno veliki broj djece ima koji vježbaju i ono što je veoma dobra stvar, imat ćemo priliku da njihovu vještinu, njihovo znanje, njihovu mladost, njihovu ljepotu vidimo i za Vaskrs, jer će oni sve to da prikažu našim sugrađanima. Znači, nije samo u pitanju druženje, što je veoma bitna stvar, i prijateljstvo, nego i nešto što se zove predstavljanje lokalne zajednice. Umjetnički rukovodilac dječjeg ansambla Dragana Ignjatić kaže da ovo nije prvi put da načelnik daruje mlade folkloraše, ali da su ovoga puta posebno zahvalni i srećni zato što su ušli u projekat nabavke košnih opanaka za dječji sastav. Ovo je jedan divan projekat gdje smo odlučili da obezbijedimo opanke za dječji sastav našeg društva i načelnik je prvi pokrenuo inicijativu i od sebe nam poklonio 30 pari opanaka, a mi naravno nećemo stati na tome, nego ćemo nastaviti i dalje da pravimo svoje koncerte, obezbijeđujemo sredstva kako bismo uspjeli da prikupimo novac i kupimo opanke za svu našu djecu. Ovdje smo povodom da se zahvalimo načelniku što nam je donirao opanke. Išli smo u Srbiju i Austriju, lijepo smo se proveli, imamo lijepo društvo i sve. Treniram folklor već 4 godine i putovali smo i u Austriju i u Srbiju i volim ga zato što se družimo i upoznajemo mnogo drugara i ovdje smo se skupili svi zato što nam je Siniša Gatarić, naš načelnik, donirao opanke. Obzirom da članovi prosvjete na najbolje načine reprezentuju svoju opštinu u drugim sredinama, načelnik Gatarić kaže da je red i obaveza onih koji se brinu za čitavo društvo u lokalnoj zajednici da ovim mladim ljudima izađu u susret i pomognu im da što bolje napreduju u svom radu.